Nemam baš puno vremena. Ako me imaš nešto za pitat, pitaj. Želim platiti Dinku jamčevinu da izađe iz zatvora i brani se sa slobode. Šta bi ja trebala dati novce za to gada? Razumim. Ako me netko može razumjeti, to si ti. Nisi u pravu, Lena. Lidija. Ako te neko ne može razumjeti, to sam ja. Molim te. Pa šta je tebi? Pa ja bi dala novce samo da nikad više ne vidim tog kretena. A niti ćeš, kunem ti se. Ni Dinka, ni mene, poslije ovoga. Ej, pa jedva sam ga strpala u zatvor. Šta bi se trebala vadit ga van? A ne ti, ja. Ti, majke, mi nisi normalna. Znala sam da nisam trebala to ulaziti. Lidija, voljela si ga. Dobro poznaš taj osjećaj. Dinko zna biti težak. A za mene je jedini na svijetu. Molim te. Napravit će ti isto što i meni. E da mi napravi 100 puta gore. Opet bi ga voljela. Dobro, Lena, kako mu možeš vjerovati? Zato što vjerujem da ga mogu promijeniti. Vidjela si sama kako utječem na njega. Dala sam ti šifru za sef i za život bez Dinka. Sad ti meni pomozi za život sa njima.